gup je glavni planski dokument na području grada Zagreba. On se prema zakonu donosi za građevinsko područje središnjeg naselja velikih gradova. Mi imamo i takozvani plan višeg reda, to je prostorni plan grada Zagreba koji pokriva cijelo područje grada, znači uključivo i ove ruralna područja Sesveta, odnosno Brezovice. Međutim, GUP uh, je glavni planski dokument za ovo središnje urbano područje, najlakše je to objasniti unutar obilaznice grada i gore građevinsko područje prema, uh, prema Medvednici. Ono buhvača 217 km2, znači jedan ogromni plan i definira uvjete gradnje na tom području znači definira prostore koje štitimo bilo da je riječ o zaštićenim predjelima prirode ili zaštićenim kulturnim cjelinama ili nekakvim krajobrazima koje štitimo planom definira prostore na kojima se može graditi i definira kako se može graditi on ima cijeli niz tehničkih karata ali ja bih rekao da su nekakvoj generalnoj publici najvažnija dva priloga, to je plan namjene površina i urbana pravila. Plan namjene površina definira što se može graditi negdje, znači zone industrije, poslovne zone, stanovanje, parkovi i slično. A urbana pravila definiraju način, odnosno kako se može graditi. Ja volim slikovito reći stanovanje vam je i neboder na Travnom i kuća u Donjoj Dubravi. Znači, urbana pravila definiraju na neki način morfologiju grada.